Dragi slušatelji, ponovno smo zajedno nakon kraćeg odmora. S vama je i jutros jasna Ćorić, urednica i voditeljica, a za tonskim pultom je Ivo Šego, a s nama su ovdje Petra Kordić i Iva Vasilj, učenice osmoga odjela osnovne škole Fradidaka Buntića Čitluk. Jutrošnju emisiju posvećujemo jednom književnom dijelu čiji nas autor uči kako smo svi na neki način još uvijek djeca. Govorit ćemo o Malom princu. Mali princ alegorijska je pripovijest o ljubavi, odgovornosti, žrtvi, radosti i životu. Humanost Malog princa osvojila je čitatelje, djecu i odrasle i ta velika čitateljska ljubav traje već 70 godina. To je i fantastičan roman, glavni je lik, tajanstveni dječak koji živi na nekom drugom planetu, razgovara s biljkama i životinjama te putuje po zamišljenom svemiru. Riječ je o fantastičnom svijetu u kojemu se događaju stvari koje na zemlji fizički nisu moguće. Poslušajte uloma koji nam jutro su u emisiji čitaju Iva i Petra. Mali princ Kada je u šestoj godini u jednoj knjizi ugledao sliku zmijskog cara koji guta neku zvijer, a onda i sam nacrtao zmik, zmijskog cara koji je progutao slona. Pripovjedač ove neobične priče je shvatio da je neizrecivo i nepopravljivo usamljen. Okružem potpunim i trajnim nerazumijevanjem odrasli ljudi, koji nisu umjeli prepoznati pravi smisao njegovih crteža. Zbog toga što odrasle osobe nikad ništa ne razumiju same, a djecu zamara da im sve uvijek na tumače, prikrio i svoje pravo lice, postao pilot i lutao svijetom tražeći nekoga s kime bi mogao podijeliti svoje srce. A onda je, sletivši u Saharu zbog kvara aviona, konačno pronašao nekoga tko je od prve prepoznao slona u zmijskom caru, iznutra i izvana. Bio je to mali princ s dalekog asteroida B612, koji je odmah poželio crtež ovce koja dugo živi. Mali princ je do dolutao na zemlju tražeći prijatelja povrijeđene zahvalnošću svoje hirovite ruže, napustio je svoj planet i lutao svemirom susrećući njegove neobične stanovnike. Sedmi planet koji je posjetio bila je zemlja. Tada se pojavi lisica. Dobar dan, reče lisica. Dobar dan, pristojno odgovori mali princ. Okrene se, ali ne vidje ništa. Evo me ovdje, reče jedan glas, pod jabukom. Tko si ti? upita mali princ. Vrlo si lijepa. Ja sam lisica, reče lisica. Dođi da se igramo, predložio je mali princ. Tako sam tužan. Ne mogu se s tobom igrati, reče lisica. Nisam pripitomljena. O, oprosti, reče mali princ ali razmislivši on doda. Što to znači pripitomiti? Ti nisi odavde, reče lisica. Što tražiš? Tražim ljude, reče mali princ. Što to znači pripitomiti? Ljudi, reče lisica, imaju puške i love. To je baš nezgodno. Oni imaju i kokoši. Jedino to ih zanima tražiš li kokoši? Ne, odvrati mali princ. Ja tražim prijatelje. Što to znači pripitomiti? To je nešto već odavno zaboravljeno, reče lisica. To znači uspostaviti veze. Uspostaviti veze? Naravno, reče lisica. Ti si za mene još uvijek samo dječak sličan stotinama tisuća drugih dječaka i nisi mi potreban, a nija tebi nisam potrebna. Ja sam za tebe lisica, slična nalikama tisuća drugih lisica, ali ako me pripitomiš, bit ćemo doista potrebni jedno drugome. Ti ćeš za mene biti jedini na svijetu. Ja ću za tebe biti jedina na svijetu. Počinjem razumijevati, reče mali princ. Postoji jedna ruža, Mislim da me je ona pripitomila. To je moguće, reče lisica. Na zemlji ima svega i svačega. Ah, to nije na zemlji, reče mali princ. Činilo je se da je lisica vrlo radoznala. Na nekoj drugoj planeti? Da. Ima li na toj planeti lovaca? Nema. Le, pa to je zanimljivo. A kokoši? Nema. Ništa nije savršeno uzdahne lisica. Ali lisica se vrati svojoj misli. Moj život je jednoličan. Ja lovim kokoši, ljudi love mene. Sve su kokoši slične i svi su ljudi slični. Ja se dakle pomalo dosađujem. Ali ako me ti pripitamiš, moj će život biti kao obasjan suncem. Upoznaću bad korataka što će se razlikovati od svih ostalih drugi me koraci tire, tjeraju pod zemlju. Tvoj će me pod, muzike mamiti iz brloga. I onda pogledaj. Vidiš li tamo dolje na žitna polja? Ja ne jedem kruh. Žito meni ništa ne znači. Žitna me polja ni na šta ne podsjećaju. To je žalosno. Ali ti imaš kosu boje zlata. Biće divno kad me pripito miš žito koje je zlačeno podsjećat će me na tebe. Ja ću voljeti šapat vjetra u žitu. Lisica zašuti i dugo gledaše malog princa. Molim te, pripitomi me, reče ona. Vrlo rado, odgovori mali princ, ali nema mnogo vremena. Moram pronaći prijatelje i upoznati još koješta. Čovjek poznaje samo one stvari koje pripito mi, reče lisica. Ljudi više nemaju vremena da bilo što upoznavaju. Oni kupuju već gotove stvari kod trgovaca. Ali kako ne postoje trgovci prijateljima, ljudi više nemaju prijatelja. Ako hoćeš prijatelja, pripitomi me. Što moram učiniti? Upita mali princ. Moraš biti vrlo strpljiv, odgovori lisica. Prvo ćeš sjesti malo dalje od mene. Eto tako, u travu. Ja ću te gledati krajičkom oka, a ti nećeš ništa govoriti. Ali ćeš svakoga dana moći sjesti malo bliže. Sutra dan mali princ ponovno dođe. Bolje bi bilo da si došao u isto vrijeme, reče lisica. Ako budeš dolazio, na primjer, u četiri sata poslje podne, ja ću biti sretna već od tri sata. Što vrijeme bude dalje odmicalo, bit ću sve sretnija. U četiri sata bit ću već uzbuđena i uznemirena. Otkriću cijenu sreće, ali ako budeš dolazio bilo kada, ja nikada neću znati za koji sat da pripremim srce. Zato su potrebni pravi obredi. Što je to obred? Upita mali princ. I to je nešto odavno zaboravljeno, reče Lisica. To je ono što jedan dan čini različitim od drugoga. Jedan sat različitim od drugih sati. Kod mojih lovaca, na primjer, postoji jedan obred. Oni četvrtkom plešu sa seoskim djevojkama. Zato je četvrtak divan dan. Ja se odšetam čak do vinograda. Kad bi lovci plesali bilo kada, svi bi dani bili nalik jedan drugome, a ja ne bih imala odmora. Tako mali princ pripitao mi je lisicu. A kad se približio dan rastanka, ah, reče lisica, plače mi se. Sama si kriva, reče mali princ. Ja ti nisam želio nikakva zla, ali ti si htjela da te pripitao mi. Naravno, reče lisica. Ali sad ti se plače, reče mali princ. Naravno, on govori lisica. Time znači ništa ne dobivaš. Dobivam, reče lisica, zbog boje žita. Zatim doda. Pođi ponovno pogledati ruže. Shvatit ćeš da je tvoja jedinstvena na svijetu. Zatim se vrati da mi kažeš s Bogom, a ja ću ti pokloniti jednu tajnu. Mali princ pođe ponovno pogledati ruže. Vi uopće ne nalikujete mojoj ruži. Vi još niste ništa, reče im on. Nitko vas nije pripitomio, a ni vi niste nikoga pripitomile. Vi ste kao što je bila moja lisica. Bila je to obična lisica, slična stotinama tisuća drugih lisica ali ja sam je napravio svojom prijateljicom i ona je sada jedinstvena na svijetu. Ružama je bilo vrlo neugodno. Lijepe ste, ali ste prazne, reče im on još. Za vas čovjek ne može umrijeti. Da kako, običan bi prolaznik povjerovao da moja ruža nalikuje vama ali ona je sama važnija od svih vas zajedno, zato što sam nju ja zalijevao, zato što sam nju ja stavio pod stakleno zvono, zato što sam nju ja zaštitio zaklono, zato što sam zbog nje poubijao gusjenice, osim one dvije tri što sam ih ostavio radi leptira. Zato što sam nju ja slušao kako se tuži, hvali ili kako ponekad čak i šuti. Zato što je to moja ruža. I on se vrati lisici. Zbogom, reče on. Zbogom, reče lisica. Evo moje tajne, vrlo jednostavna. Čovjek samo srcem dobro vidi bitno je očima nevidljivo. Bitno je očima nevidljivo, ponovi mali princ da bi zapamtio. Vrijeme što si ga izgubio za svoju ružu, čini tu ružu tako dragocijeno. Vrijeme što sam ga izgubio za moju ružu, ponovi mali princ da bi zapamtio. Ljudi su zaboravili tu istinu, reče Lisica ali ti je ne smiješ zaboraviti. Ti postaješ zauvijek odgovoran za ono što si pripitomio. Ti si odgovoran za svoju ružu. Ja sam odgovoran za moju ružu. Ponovi mali princ da bi zapamtio.